Dok su građani jutros bezbrižno koristili javni prijevoz, iza zatvorenih vrata raspravljalo se upravo o toj temi. I to na izvanrednoj sjednici. Natječaj za koncesiju za obavljanje komunalne usluge javnog prijevoza objavljen je u ožujku prošle godine i na njega je pristigla samo jedna ponuda. Ponuditelji Slavonija Bus i Terzić Bus. Mi smo dobili ponudu koja se... kojom se došlo do troška koncesije od 74.825.625 kuna na rok 7 godina koncesije. S 13 glasova za danas je odlučeno da se odluka o davanju koncesije poništava. Oporbeni vijećnici zato su upozorili da je riječ o problemu koji traje već godinama, a koji niti danas nije riješen. Koncesijski ugovor sklopljen između grada Slavonskog Broda i tvrtke Terzić Bus d.o.o. prestao je važiti još 23. svibnja 2018. godine, a trajne izvanredne mjere gradskog vijeća grada Slavonskog Broda prestalo je važiti 25. svibnja 2020. Možemo zaključiti da se manjkavosti potencijalno odnose na studiju opravdanosti, gdje datum izrade same studije stoji siječanj 2022. godine. Obzirom da je studija tada donesena, možemo se samo zapitati da li je dobro provedena i da li su realno iskazani troškovi i uvjeti koje je potrebno da bi se koje je bilo potrebno da se zadovolji od strane ponuditelja. Podsjećamo, grad je kao vrijednost predmeta koncesije naveo iznos veći od 28 milijuna kuna bez PDV-a. Vijećnike je zanimalo i kako se došlo do tog iznosa, posebno kada se u obzir uzmu i uvjeti za dobivanje koncesije. Uvedena su dva nova uvjeta, a to je da pola vozila od ovih 10 koji se koriste u javnom gradskom prijevozu moraju biti ekološki prihvatljiva vozila, a to su vozila na, znači, plin, CNG, električno vozilo i vozila na vodik. Ako se uzme da je u 7 godina treba zamijeniti 5 vozila ili da se treba na natječaj prijaviti netko koji ima već 5 vozila, da je to jedno vozilo električno minimalno 550.000 eura. I kad uzmemo sve te troškove koji su sada, mene zanima kako se došlo do izračuna 28 milijuna kuna. Od stručnog povjerenstva za koncesiju stigao je sljedeći odgovor. Ova studija opravdanosti, znači, temeljena isključivo na troškovima prijevoznika koje je on prikazivao. Radi se o tome da su značajno povećani troškovi zaposlenih. U našoj procjeni su bili oko 2 milijuna kuna, u ponudi su bili oko 4 milijuna kuna u prosjeku. Zatim prihod, odnosno troškovi od amortizacije su također značajno povećani. Usvojena je danas i dopuna odluke o obavljanju komunalnih djelatnosti, kojom se ovlast odlučivanja o tome kada i koja će se komunalna djelatnost obavljati putem ugovora, a kada putem koncesije, daje gradonačelniku. Mi smo u ovom odlukom, znači, samo dodali mogućnost da se komunalna djelatnost komunalnog linijskog prijevoza uz način obavljanja putem koncesije može obavljati i putem pisanog ugovora. Smatramo da ovim prijedlogom da se gradonačelniku da mogućnost da odabire između dva načina koji će se primjenjivati, u kojem slučaju i na koji će se način obavljati koja komunalna djelatnost, nije transparentan, jer je između ostalog jedno od pitanja koje se postavlja kojim će se kriterijima onda gradonačelnik voditi. Jedinica lokalne samouprave na temelju pisanog ugovora može povjeriti pravnoj ili fizičkoj osobi obavljanje komunalnih djelatnosti, ali samo onih komunalnih djelatnosti koje se financiraju isključivo iz njezina proračuna. I ova je odluka većinom glasova usvojena, a na sjednici su se mogli čuti i prijedlozi. Grad Slavonski Brod trebao bi ovaj problem riješiti po uzoru kako je to napravio grad Šibenik i njihov sjajni projekt pod nazivom Integrirana mobilnost na području grada Šibenika. Ukupna vrijednost projekta Integrirana mobilnost na području grada Šibenika iznosila je 86 milijuna kuna, od čega, pazite, na sufinanciranje iz europskih fondova otpada čak 73,8 milijuna kuna. Kako će na koncu usluga javnog prijevoza biti regulirana, tek ćemo vidjeti. Odabir koncesionara traje već godinama, ali autobusi i dalje voze.